Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi malo pričati o tome, o jednoj vrsti oboljenja koje se događa u kralježnici, koje je generalno izuzetno loše i posljedica je uvijek bilo problema sa nekim virusnim i bakterijskim oboljenjima i koji bi se kasnije manifestirali kao ova tegoba vezana u samu kralježnicu. Međutim, čudnovato se ponavlja jedan uzorak, posljedica naravno ovoga COVID virusa koji naravno stvara cijelu veliku pomutnju cijele ove godine naravno u širom svijetu. I ono što se počelo pomalo pokazivati kao nekakav uzorak, iako još uvijek mali, počinje pomalo razvijati se određena razmišljanja da COVID čak može utjecati na razvijanje jedne vrste oboljenja u kralježnici koje se naziva poprečni ili transverzalni mielitis. Ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, liječenja i rehabilitacije, molimo vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. Nešto želimo reći, mi kada govorimo o poprečnom i transverzanom mielitisu, govorimo o jednom oboljenju naše kralježničine i liječne moždine, dakle to je ona, ajmo tako reći, jedna malo deblja nit koja nama prolazi kroz cijelu kralježnicu i veže nam se naravno ovdje gore sa samim mozak i ima izuzetno bitnu ulogu u cijelom funkcioniranju našeg sustava. Ono što mi znamo da masno tkivo zvano mijelin štiti taj živčana vlakna u moždini. Oko njih se uklapa poput izolacije koja se nalazi oko žice. Dakle, posjedujemo dakle, jedno masno tkivo koje se naziva mijelin i on nama štiti našu kralježničinu moždinu, naravno sa vanjske strane i dakle, obuhvaća je okolo nje. I rekli smo da ono izgleda kao kad žica, kad imate onu izolaciju oko žice, je tako nam upravo djeluje taj mijelin. Međutim, ono što se događa, upravo taj obrambeni motač nam ima izuzetno bitnu ulogu u naravno zaštiti naravno same kralježničine moždine, međutim posljedica određenih vrsta infekcija bakterijskih i viruskih, jer rekli smo konkretno itekako može biti COVID virus, upravo se ova zaštitna ovojnica može upaliti. I mi kada govorimo električni impulsi koji idu leđnom moždinom ne funkcioniraju, a živci jednostavno ne dobivaju normalne poruke, što može rezultirati dakle, grčenjem mišića, utrnutošću, slabošću mišića, ovisno o svemu onome gdje taj problem se nalazi. Vi ako imate tu upalu leđne moždine u vratnom dijelu, vaš taj osjećaj, rekli smo, utrnutosti, žarenja, bockanja, grčenja, vama će putovati od vrata i pušta se će se kasnije niz ruku. Kada smo u ovom prsnom dijelu, to će više ići među lopaticama prema prsištu, a kada smo u donjem dijelu kralježnice, upravo ovaj transverzalni ili poprečni mielitis će nama slati ove sve tegobe prema kukovima i prema nogama. I mi ono što dakle znamo da im je jednostavno puno su oslabljeni slanje upravo onih bitnih signala kroz kralježničinu moždinu i kroz naše živce. Ono što se događa, rekli smo, osim utrnutosti, žarenja i bockanja, vi ćete puno puta dobiti bol, slabosti, ponekad u najgorim situacijama paralizu. Najčešći poremećaj uništavanja mijelina je multipla skleroza. Poprečni mielitis može utjecati na bilo koju rasu, bilo koju dob i nažalost, iako ima veliki broj tretmana i to ono što mi koristimo u našoj ordinaciji, najčešće nema 100% liječenja ove vrste oboljenja. I upravo iz te perspektive moramo razmišljati da naše bolesti kralježnice kao takve se ono otkriju u ranijim fazama i isto tako, kažem, ljudi ukoliko imaju COVID i kasnije imaju značajnije problema sa kralježnicom, moguće čak da imaju neku ovaj vrstu, kažem, oboljenja koji se naziva transverzalni mielitis. Već su dobre upravo poznate same problemi što se tiču naravno samog COVID virusa i upravo ovo nekako oboljenje kralježnice puno puta zapravo ima jedan uzorak koji nam ukazuje da bi to na kraju krajeva moglo biti. A vi ukoliko imate naravno bolesti kralježnice i želite si dati jako dobru ili vrhunsku šansu za liječenje vaših tegoba, kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj i kontaktirajte na ovaj naš broj telefona u inozemstvu. Dođite nam naravno u našu ordinaciju i ja ću se osobno potruditi vama izliječiti vaše tegobe u vašoj kralježnici.
A da li vi imate problema u kralježnici i kako se oni vama manifestiraju? I da li ste možda preboljeli COVID pa vas je kasnije bolila kralježnica? Molimo vas ovdje dole ispod video zapisa, komentirajte nam, pišite nam, pa da čujemo i vaše razmišljanje. Hvala lijepo što me pratite za druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.